Igrači koji se selektira nisu u tom kontekstu moderni igrači. Ne tražiš brzinu, ne tražiš ponavljanje, ne tražiš snagu. I dalje je tehnika prvi i osnovni kriterij u selekciji. I to je super. Ja volim gledati HNL, ja sam se u životu naradio i Mađarske, i Slovačke, i Poljske lige, naradio sam se Austrijske lige, recimo. Austrijska liga je kvalitetnija od HNL, ali je teže gledati nego HNL. U HNL i kad se susretnu neke slabije ekipe, uzmi recimo Slaven Belupo Istru, što vidjeti puno više dobrog nogometa, kad se sad sastanu momčadi analogne njima u austrijskom prvenstvu. Znači dvije momčadi tu negdje donji dom tablice, tamo ima puno više nabijanja, puno više duela, puno više ono, fizike, nego u HNL-u gdje ćeš ti čak i u takvim klubima vidjeti neki potez, dribbling, otvaranje igre, znači imaš nešto. E sad, moderni nogomet je otišao u jedan smjer, mi idemo u drugi i to te košta u Europi. To te itekako košta u Europi, to je pokazalo ovo vrijeme i ako hoćeš najbolji primjer za to, to bi bio Zrinski pod Sergejem Jakirovićem. Sergej je u Zrinski doveo hrpu igrača iz naše Hrvatske druge lige, doveo igrače koji nisu vrhunski talenti, doveo ih je u najboljim godinama, ono 23, 24, 25, 26 godina i sve ih je selektirao manje više po njihovoj brzini, po njihovoj izdržljivosti, mogućnosti ponavljanja, eksplozivnosti. U međuvremenu možemo reći da je Zrinski otišao i čitao jednu stepenicu gore, da može sad ponuditi veće ugovore nego što je mogao ponuditi tamo i dovodi nominalno bolje igrače, ali izgubio taj edge, izgubio tu brzinu, izgubio taj dio i dolaziš do toga, neko je u našoj grupi, mislim Stefan, neki dan napisao da je Slobodan Jakovljević najbrži igrač Zrinskog u ovom momentu. Nije daleko od istine, a prije 3 godine recimo nije baš bilo tako. I to je nešto o čemu se treba razmisliti. Dosta se u Hrvatskoj vodi polemika kako je Olimpija mogla od drugoligaških, od treće ligaških hrvatskih igrača sastaviti momčad koja dobije Rijeku 5-0. Rijeka je bila u nekakvom emotivnom, psihološkom i kojekakvom knockdownu, pa to nije možda ni realan rezultat, ali Rijeka je i u toj prvoj utakmici imala problem s fizikalijama koje je pokazala Olimpija i na način ako je Olimpija selektirala svoj momčad, bi vjerojatno mogli gledati i ostali klubovi kako se izvuče. I oni najveći uspjesi Partizana, recimo, prije ovih serije neuspjeha sadašnjih, su ti dolazili manje više iz atletičnih igrača. Ima si brzinu, ima si kontre na krilima, ima si sredinu koja se mogla doslovno potući sa svakim i na temelju toga si ostvarivao europski relevantne rezultate. Tragom toga, je li dovođenje stranaca najbolje rješenje? Čak vidimo da u BH ligi, samo dajem banalan primjer, jedno Sarajevo ima napad sačinjen uglavnom od igrača koji dolaze iz inostranstva, koji imaju te fizičke osobine koje si spominjao. Da li je to rješenje ili ipak uz to moramo da pravimo bolje igrače jednostavno u omladinskim kategorijama što se tiče brzine i da forsiramo nekako taj aspekt igre? Ja sam tome jedan put pričao na tribini, ali dosta kratko, sad možemo oni to malo produbiti. Kad gledaš igrače koje mi dovodimo izvan, ja ću se koncentrirati na HNL, pa onda kad objasnim za HNL, pa će biti malo jasniji za BiH i dalje, za Srbiju. U HNL imaš 10 klubova. Svi ti klubovi imaju nekakav budžet od 4, 5, 6, 7 milijuna eura, pa onda Osijek ima 12, Rijeka ima 15, Hajduk ima 30, Dinamo ima 60. A on se koncentrira na ove klubove, njih 6, i možemo sve računati Osijek koji reže budžet koji su tu negdje između 5 i 10 milijuna eura godišnje. Oni su u jednom momentu mogli vrlo lako dovoditi strance, meni na pamet prvi pada Eber koji je bio u Slaven Belupu,
Rijeci. koji je otišao u Rijeku, pa se iz Rijeke prebacio u Ameriku gdje je imao jako dobru i uspješnu karijeru, gdje je igrao za Red Bull, gdje je jednostavno dokazao da je taj. On u trenutku kad je dolazio u Slaven Belupo, on imao otprilike jednaku financijsku ponudu iz Danske, iz kluba isto na dnu Danske lige, i taj klub mu je nudio da bude tamo sedmi, osmi igrač negdje, da bude prva zamjena na krilima, ono. Slaven Belupo mu je nudio da bude prvi igrač momčadi. Da bude neko ko će igrati non stop, ko će imati status velik, ko će imati pravo i na greške i na sve, i naravno njegov menadžer mu je sugerirao da ide u Slaven Belupo. Da imaš ti svog igrača ili svog nekog brata, prijatelja, pa isto bi mu preporučio. Ako ste otprilike isti novci u jednom i drugom, ovdje ćeš igrati od 0 do 24, moćeš griješiti, imat ćeš penale, moćeš napucati statistiku, ili tamo gdje se moraš boriti za svoje mjesto, odluka je vrlo jednostavna, je li tako? E, sad dolazimo do suštine svega. Dogodila se korona, dogodilo se to da su klubovi ostali bez velikog dijela zbog bez velikog dijela ovog match day zarade, nije bilo karata, nije bilo ono, ali klubovi su preživjeli. Klubovi jesu mrvicu kresali ugovore, jesu mrvicu kresali troškove, ali u suštini svi su preživjeli. Rijetko ko je propao, i to su igrači i menadžeri shvatili. I sad, onaj prvi igrač u Danskoj, Švedskoj, ne znam, tim zapadnoevropskim zemljama, prvi igrač shvaća da klub ima para i da se klub može snaći čak i kad nema gledatelja, sad kad se gledatelji vratili, znači da ima puno više novaca, onda traži više no, i viš, veću plaću. Budžeti koje klubovi u tim mid ligama, znači van top 10 i prije 25. mjesta, znači od 10. do 25. mjesta, novci koji klubovi troše na plaće su skočili za 30 do 40%. Ovisi o ligi, ovisi o situaciji. Dolaziš do toga da EBR, taj neki zamišljeni EBR, dolazi i mora birati između, ne znam, nekog Vejlea, ajmo reći, koji mu nudi novce i mjesto trećeg ili četvrtog krila, ili će izabrat Slaven Belupo, koji mu ne nudi tolike novce više, nije više jednaka ponuda. Ne, sad mu Slaven Belupo nudi 30 ili 40% manje novaca, a nudi mu mjesto prvog igrača. I tu se taj igrač već zamisli. Tu već taj igrač kaže, vidi, meni je karijera kratka, ja se tamo možda mogu izboriti, a šta ako mi se ovdje dogodi ozljeda, šta ako ovo, šta ako ono. I uzima veću ponudu. I to klubove iz ovog našeg bazena dovodi u lošu poziciju. Mi smo sad pričali, nedostaje ti brzine, bla, bla, bla. Sve to manje više dobivaš kroz strance. Ti nikad nisi imao ono A razinu stranaca. Ili ono A1, Bellingham, Jadon Sancho, Mbappe, naravno. Nisi imao ni drugu, ali si već mogao u trećoj ono i zagrabiti nešto. Mogao si naći nešto iz te treće razine, pogotovo Brazilci kad su dolazili, ono šta ne uspije u Portugalu, šta ne uspije u ekipama zapadne Europe, u HNL je moglo doći. Onda u Bosnu je išao, ajmo reći, četvrta klasa. Danas imaš situaciju da je generalno ta treća klasa u zapadnoj Europi. Da tamo mogu dobiti veće novci i da se mi moramo spustiti razinu ispod, automatski i BiH se spušta razinu ispod. Jer ako ti iste novce može dati, ne znam, odnosno ako ti veće novce može dati Slaven Belupo, onda Borac ili ne znam ko već mora malo prilagoditi svoje. Dolazi do toga da je sve teže naći te strance koji će raditi razliku. I